Knjiga proroka Sofonije, glava prva. Riječ gospodnja koja dođe Sofoniji, sinu Huzija, sina Godolije, sina Amarije, sina Ezecijina, za vremena Jozije, cara Amonova, cara Judina. Sve ću uzeti sa zemlje, govori gospod. Uzet ću ljude iz stoku, uzet ću ptice nebeske i ribe morske i sablazni s bezbožnicima i istrijebit ću ljude sa zemlje, govori gospod. Jer ću mahnuti rukom svojom na Judu i na sve stanovnike Jeruzalemske i istrijebit ću iz mjesta ovoga ostatak Baalov i ime svećenika idolskih s drugim svećenicima. I one koji se klanjaju na krovovima vojsci nebeskoj i koji se klanjaju i kunu se gospodom i koji se kunu Melhomom. I one koji se odvraćaju od gospoda i koji ne traže gospoda niti pitaju za nj. Muči pred gospodom, gospodom, jer je blizu dan gospodnji, jer je gospod prigotovio žrtvu i pozvao svoje zvanice. I u dan žrtve gospodnje pohodit ću knezove i carske sinove i sve koji nose tuđinsko odijelo. I pohodit ću u taj dan sve koji skaču preko praga, koji pune kuću gospodara svojih grabežom i prijevarom. I u taj će dan, veli gospod, biti vika od ribljih vrata i jauk s druge strane i polom velik shumova. Ridajte koji živite u Maktesu, jer izgibe sav narod trgovački, istrijebiše se svi koji nose srebro. I u to ću vrijeme razgledati Jeruzalem sa žišcima i pohodit ću ljude koji leže na svojoj droždini, koji govore u srcu svom. Gospod ne čini ni dobro ni zlo. I blago će se njihovo razgrabiti i kuće njihove opustošiti. Grade kuće, ali neće sjedjeti u njima, i sade vinograde, ali neće piti vina iz njih. Blizu je veliki dan gospodnji, blizu je i ide vrlo brzo. Glas će biti dana gospodnjega, gorko će tada vikati junak. Taj je dan, dan kada će biti gnjev, dan kada će biti tuga i muka, dan kada će biti pustošenje i zatiranje, dan kada će biti mrak i tama i dan kada će biti oblak i magla. Dan kada će biti trubljenje i poklič na tvrde gradove i na visoke uglove. I pritjesnit ću ljude, te će ići kao slijepi jer zgriješiše gospodu. I krv će se njihova prosuti kao prah i tjelesa njihova kao gnoj. Ni srebro njihovo, ni zlato njihovo neće ih moći izbaviti u dan gnjeva gospodnjega. I svu će zemlju proždrijeti oganj revnosti njegove. Jer će brzo učiniti kraj svim stanovnicima zemaljskim.